U Velebitskom kanalu viđen veliki kit, dug 15 metara. Što morski dobri div radi u našim vodama? Veliki kit dug 15 metara već danima pliva u Podvelebitskom kanalu. Zahtjevna je ovo vrsta za istraživanje i praćenje jer se između svakog zarona pod morem zadrže i dulje od 30 minuta. Pa su znanstvenicima u potrazi pomogli i građani. Ploveći oko Paga, pred ovim Slovencima ukazao se veliki kit. Bio je to alarm za znanstvenike koji su krenuli u potragu i u 2 dana zaprimili više od 100 dojava građana. Izašli smo na more i praktički proveli od 7 ujutro do 7 navečer tražeći ga. Bilo je stvarno jako puno dojava, međutim, eto, kit nam je uvijek izmicao za tih nekih 20 minuta. Drugog dana imali su više sreće. Snimili su jedinku dugačku 15 metara. To je bilo doslovno na samom rubu oluje, tako da smo ga uspjeli poslikati onako iz daljine i nakon toga smo morali pobjeći od oluje. Pomoću te fotografije ga možemo identificirati i te podatke razmjenjujemo sa kolegama iz Sredozemlja. Ne bismo li utvrdili možda kojoj populaciji pripada, kakve su migracije unutar Sredozemlja. Ovog proljeća bliske susrete s dobrim divom zabilježili su ribari diljem Jadrana. Izašaj. Evo. Genijalni čovječe, pa je majko, malo je top. Ti majku, koliki. U pitanju su zaštićene životinje. Opće pravilo je da ih se ne uznemirava, ne približuje previše. U slučaju da se vozi, znači ugasi se motor i pusti ih se da prođu. Ako su oni znatiželjni, oni će se približiti i tako ih možete bolje vidjeti. Treba biti na oprezu, ali nema opasnosti. Nisu nikakvi agresivni predatori, neće napadati. Što se tiče možda nekakve agresivnosti kod svih morskih sisavaca, ukoliko postoje mladučan s majkom, onda se bolje maknuti jer majka uvijek brani svoje mladunce. Već danas stižu dojave da je junak naše priče doplivao do Kvarnera. Pa ako imate sreće, uživajte u ovakvom prizoru bez približavanja.